Sjeveroistočni dio stare osječke gradske jezgre tvrđe već nekoliko je mjeseci veliko gradilište, a sve u sklopu čak 127 milijuna kuna vrijednog projekta infrastrukturne obnove kojom će se zamijeniti tlo pod nogama, ali i sve ono ispod površine. Radimo novu kanalizaciju, radimo kabelske kanalizacije u koje ćemo kasnije raditi, proturavati, odnosno instalacije struje, instalacije telekomunikacija i interneta i drugog. Što u konačnici projekt je projektiran na način da više kasnije graskopavanja neće biti. A tim će se radovima konačno omogućiti i priključenje svih objekata u tvrđi na sustav centralnog gradskog grijanja. Na prostoru ispred galerije Waldinger ti podzemni radovi već su dovršeni, pa se započelo s popločavanjem. Jedan dio granitnih kocki recikliramo zbog toga da bismo malo uštedili i na gradskom proračunu moramo to tako i odraditi, a imamo te kamene kocke koje su vrlo lijepe i vrlo lijepo se mogu ponovo iskoristiti. One dolaze na periferni dio tvrđe, a nove kocke koje će biti malo većih dimenzija dolaze na glavne ulice, kao što je Franjevačka ulica, odnosno taj cijeli koridor od zapadnog ulaza u tvrđu do srednjeg ulaza u tvrđu. Dok će se nogostupi pokriti vertikalno složenom opekom. Unatoč sveobuhvatnim radovima, cilj je sačuvati sva postojeća stabla u tvrđi, a na javnoj rasvjeti mijenjat će se samo žarulje, ne i rasvjetni stupovi. Ukupna površina je više od 30 tisuća kvadrata. Sad trenutno nalazimo se na dionici 1. Dionica 1 je i ovo tu što vidite ovdje sad, ova fakultetska ulica kod Vege, ali i ono što možda građani nisu previše zamijetili, a radi se o vanjskom kraku spoja kanalizacijskog voda, glavnog kanalizacijskog voda na sjeverni kolektor. To je u stvari taj cijeli istočni krak koji je od mosta preko Drave pa onda skroz do ulaza u Kuhačevu ulicu. Ta prva faza potrajat će do jeseni ove godine, nakon čega se radovi sele na ulice oko Trga Svetoga Trojstva. Bitno je zaznati da je sad trenutno zatvoren istočni ulaz u tvrđu i zbog toga da građani ne bi ulazili i radili prometne gužve oko toga, a uvijek vodimo računa o tome da promet i dalje funkcionira, da cijela tvrđa i dalje funkcionira na način da ljudi mogu dolaziti na posao u školu ili obavljati poslove koje imaju. Pogotovo ukoliko se radi o osobama sa posebnim potrebama, da im se omogući da mogu ući i doći do svog ulaza. I svakako bih naglasila, ukoliko bilo ko ima nekakve probleme ili primjedbe, zahtjeve, slobodno neka se obrati u upravni odjel za EU grada Osijeka, mi ćemo pokušati dati sve od sebe da zadovoljimo potrebe građana. Infrastrukturna obnova kompletne tvrđe trebala bi biti dovršena do veljače 2023. Strpljenje i razumijevanje u ovom bi se slučaju trebalo podrazumijevati, jer ovo nisu radovi od danas do sutra. Ovo je projekt za generacije koje dolaze.